Vrijeme je kada se zbog pandemije koronavirusa u svijetu mora ostati u svojim domovima. Ušli smo u proljeće koje mami mnoge kako bi izašli iz svojih domova u šetnju. Struka preporuča šetnju, ali ne u skupinama, već najbolje pojedinačno. Za jačanje imuniteta, koji je u ovo vrijeme jako potreban, odlična je fizička aktivnost. Još bolje ako je to u prirodi, a šuma Sriborova je idealna za takve stvari. U njoj svaki drugi dan, prema tome tri puta u tjednu vježba fitness trener Sribor Mikec. On iz grada dolazi biciklom, pa već samim time napravi odlično zagrijavanje za glavni dio treninga. Odradim neka, ajmo reći, vježbice mobilnosti, zagrijavanja, pošto sam dugo u boksu, volim te motoričke vježbe sa boksa, lagano sa bučicama, može se nekako relativno odraditi neki sklekovi na klupici, skokovi, lagani šprintevi ili može se i otrčati, ajmo reći, lagano po šumi, krug ili vrati se nazad, tako da se trening vani može odraditi jako kvalitetno. I u ovoj situaciji, ali gledamo da budemo sami ili bar s nekim, ali ne u grupi, da nas nije puno. Lijep okoliš u šumi Sriborovoj i sva pomagala u njoj Sribor Mikec koristi za nekoliko jako kvalitetnih vježbi. Općenito sportaši dobar dio svojih treninga i rade na otvorenom, a kada je to u prirodi, onda je to još i bolje. Trebali bi mi shvatiti u stvari da imamo super prirodu, pogotovo oko okolice Broda, pogotovo za bicikli, za trčanje, tako da iskoristimo što više to, da upoznamo, da je na prirodi je super raditi, sportaši, pogotovo kad su pripremama, isto rade puno na otvorenom, tako da stvarno se da dobrih stvari odraditi. S obzirom da je Mikec već 10 godina u svakodnevnom programu fitness treninga sa svojim polaznicima, ovaj period ga je odvojio od njegovih aktivnosti. Zato samostalno održava formu i kondiciju, dok je svojim polaznicima uveo sve popularnije u današnje vrijeme online vježbe. Pošto ja radim u fitness studiju gimnazijumu kao fitness instruktor, radim sa svojim vježbačima i online. Po dogovoru kako tko želi, to je, ajmo reći, sad in, pogotovo što nas je ova situacija natjerala da se tako radimo. Malo to kod nas je sad stupa na scenu, dok je vani već to godinama poznato, ali vježbači su to super prihvatili. Kamera pratimo sad pogotovo preko Facebooka, Zoom ili bilo čega, tako da ono, vrhunske stvari. Naravno da niti Mikec, kao i svi, nije navikao na život bez svakodnevnih treninga, te mu jako nedostaju njegovi polaznici. Kako da ne, pa ja sam sa svojom ekipom već dugo, negdje od 20. godine, 21. sam počeo, ajmo reći, manju grupu voditi, pa se to već proširilo, tako da sa svojom ekipom sam super, su super vježbači, super ljudi, atmosfera je odlična, radimo kvalitetno, radimo super, tako da nedostajem, ali nadam se da ćemo se ubrzo vidjeti. I ovim putem ih pozdravljam isto sve do jednoga, odmah ću pozdraviti sa boksačkog kluba, svoje vježbače, rekreativce i cjelokupne, evo, sve koje poznajem. Vježbe mobilnosti i kondicije Mikec obavlja po 20 minuta, dok je tu i trening na biciklu iz grada prije treninga i na povratku kući nakon odrađenog vježbanja. Svima onima koji žele na ovakav način vježbati, bilo u prirodi ili u svojim domovima, poslao je poruku. Svima koji vole sport i rekreaciju, da radi kod kuće, ako uspiju i trenizi vani, što smo rekli, 1:1 ili 1:2, da se ide i to je to, da se ipak posluša savjet, ali nikako ne stat. Dobre stvari imamo, dobre home workout imamo preko YouTube-a, puno trenera ima se za pogled, tako da stvarno puno se toga može iskoristiti. Mikec ističe da je za tijelo dobro i šetati između 5 i 10 tisuća koraka dnevno, što znači do poloja i nazad. Naravno da je to također zdrav način života, jedino što u današnje vrijeme treba pripaziti na socijalnu udaljenost i bez velikog zadržavanja izvan svojih domova.